Srdačan pozdrav poštovani gledaoci, pratite naše razgovore televizije HEMA. S obzirom da je u kantonu Sarajevo izvanično počela nova školska godina, mi smo odlučili u našem studiju ugostiti potpredsjednicu Skupštine Vijeća roditelja kantona Sarajevo, Dijanu Parl. Dijana, poštovanje i dobro nam došli u naše razgovore televizije HEMA. Dobar vam dan, vama i vašim gledaocima i bolje vas našla i drago mi je što sam tu. Evo, u svakoj školi postoji vijeće roditelja koje bi trebalo na neki način biti most između roditelja, učenika s jedne strane i škole sa druge. Zamolit ću vas da nam kažete na samom početku našeg razgovora čime se bavi vijeće roditelja. Vijeće roditelja znači zakonom definisana forma i u prethodnom zakonu i u novom zakonu o osnovnom obrazovanju srednjem koji je u pripremi. Vijeće roditelja ima tu ulogu da bude jedan put između menadžmenta škole, nastavnika i roditelja i da time poboljšamo rad škole, surađujemo sa lokalnom zajednicom i time olakšamo našoj djeci školovanje. Naravno, utječemo na sve ono na što zakonski možemo utjecati. Znate da sirotelji nisu struka i to roditelji poštuju, ali postoje pitanje na koje možemo dati mišljenje i kao većina i kao najveći participanti u obrazovanju, jer najviše je djece u školama, i u obrazovanju, mi na to i imamo određeno pravo. Da. Evo, okvirni zakon o osnovnom i srednjem školstvu Bosne i Hercegovine kao pravo i obavezu roditelja navodi redovnu informisanost, konsultiranje i praćenje rada ili školskog osoblja, kvalitete škole, kako bi svakako mogli pratiti napredak svoje djeci. Roditelji ovo pravo ostvaruju upravo putem izabranih predstavnika koji su u vijeću roditelja. Na koji način se bira taj predstavnik? Praksa do sadašnje stvari pokazala da u svakom odjeljenju na prvom sastanku roditeljskom priđe se tome da se vrši izbor roditelja koji bi bio predstavnik u vijeću roditelja. Znači, koliko škola ima odjeljenja, toliko imate predstavnika vijeća roditelja i oni čine taj tim koji zajednički se sastaje određeno vrijeme i između sebe oni biraju predsjednika, podpredsjednika i eventualno sekretara da bi imali što lakši rad i da ne bi sve spalo na jednoga čovjeka u odnosu na ono što planiraju raditi u periodu narednom. Roditelji do sada je praksa pokazala da uglavnom i biraju one roditelje koji su spremni da prihvate to, jer je biti član vijeća roditelja jedna volonterska priča i u kojoj u današnjem vremenu, kada se zaista ima dosta obaveza i kada život nosi toliko toga, nema uvijek se vremena posvetiti volonterskom radu u maksimalnom smislu kojim određena vijeća roditelja zahtijevaju da se posveti. Jer nije ni fino preuzeti određenu obavezu ispred jednog cijelog odjeljenja, a ne obavljati adekvatno. Svakako, evo, koliko vama lično te obaveze u vijeću roditelja oduzimaju vremena, s obzirom da ste u vijeću roditelja osnovne škole Mula Mustafa Bašeske, ali ste također i potpredsjednica Skupštine vijeća roditelja kantona Sarajevo. Pa da vam kažem, sve je, kažem vam, čist lični izbor. I moj lični izbor bio da se toliko aktiviram, moram reći zaista da sam imala podršku ostalih roditelja koji sam sretala u tom proteklom periodu. Moje prvo susretanje s vijećem roditelja je bilo prije 5 godina kada je moje prvo starije dijete krenulo u školu i vjerovatno imala sam i tu motivaciju da tada krenemo u neke realizacije, neki projekat, imala sam ideje i planove i onda sam dobila tu mogućnost da budem predsjednica vijeća roditelja, dali su mi podršku roditelji. Pošto škola koju ste spomenuli, u kojoj ide moja djeca, ona je, matična škola se nalazi u Logavinoj, a područna škola, istureno odjeljenje, od 1. do 5. razreda imamo i na Sedreniku. Tu ide moje dijete. I onda sam ja sa Sedrenika tu u Logavinu i ostvarila kontakte sa ostalim roditeljima i shvatili smo da trebamo pristupiti organiziranju prevoza za našu djecu sa Sedrenika u Logavinu, da im bude lakše dolaziti, jer baš sa gradskim prevozom nije toliko lagano i roditelji nisu opušteni u puštanju djece. Svakako. I da škola ne bi gubila djecu, krenuli smo sa tom aktivnošću. Krenuli smo je prije 5 godina. Ja se iskreno nadam da ćemo je zaključiti. Ali to ne znači da ja dalje neću raditi u vijeću i aktivirati se na drugim stvarima. I zbog toga sam i ušla u kantonalno vijeće. Plan i program kantonalnog vijeća je
u ovom novom mandatu takav da uvijek imamo neke aktivnosti koje su za dobrobit djece. Čak i izmjene zakona, određene komisije koje su se radile, uvijek smo imali mogućnost da svi zajednički učestvujemo i kažemo što misle roditelji sa našeg područja. Divno. Evo, najuobičajeniji oblik saradnje s roditeljima u cijeloj Bosni i Hercegovini su roditeljski sastanci na kojima se raspravljaju pitanja od interesa za sve roditelje. Zašto je bitna ta saradnja škole i roditelja? Znate šta, djece najprije moramo znati da svi roditelji nisu isti. Ali nisu ni sva djeca, nisu ni svi nastavnici, ni sve škole. Upravo tako. Međutim, zaista je važno da svako dijete ima nekoga ko će biti kontrolor i ko će mu davati put i smjernicu kako dalje. Djeca su uvijek djeca i oni čak i najbolji moraju znati da imaju određenu vrstu kontrole i da ih se posmatra i da imaju oni koji o njima razgovaraju stalno. Mi zaista imamo u praksi pokazatelje da uglavnom na roditeljskim sastancima su roditelji djece sa kojima se kroz učenje i kroz vladanje i nema problema. Veliki je broj primjera gdje imaju probleme djeca koliko u vladanju, toliko i u učenju, da ti roditelji ne pojavljuju se na roditeljskim sastancima i onda ni ostali roditelja, niti predstavnik vijeća roditelja nema mogućnost da komunicira sa tim čovjekom. Zakon do sad nije nalagao da je obavezno, odnosno nije sankcionisao tu obavezu koju je nalagao. Međutim, ove nove izmjene zakona koje se planirali, vijeće roditelja je dalo određene prijedloge da se tu malo uozbilji, pa da se stvore neke sankcije za one roditelje koji ne dolaze da se raspitaju za svoje djecu. Ja vam moram reći da takav prijedlog podržali su i nastavnici, i učitelji, i menadžmenti svih škola, znači i direktori, i direktorci, iz čistog razloga što je njima puno lakše raditi sa djecom i odnositi se prema toj djeci kada imaju njihove roditelje da s njima mogu komunicirati. Ono što je također vrlo bitno naglasiti da na svakoj općini imate mogućnost da se sa Centrom za mentalno zdravlje, sa socijalnim službama komunicira da bi se pomoglo djeci koja nemaju 100% podršku svojih roditelja iz ovih ili onih razloga. Do sada je u nekim općinama to manje bio dobro ostvaren kontakt sa tim institucijama, ali evo zakon koji očekujemo da će biti donesen ubrzo i njim je u prijedlogu bar za koji mi do sada smo upoznati i znamo, piše da bi to trebalo drugačije da se riješi i da bi te veze sa tim institucijama trebale biti jače i svrsishodnije. Da. Evo, pomenuli ste taj problem. Na koji način ste se do sada nosili sa problemom kada roditelji čija djeca stvaraju određene probleme u školi se ne pojavljuju? Na koji način ste komunicirali sa njima? Da li ste poduzimali neke... Mi kao vijeće roditelja možemo dati svoje mišljenje i stav, pogotovo na sjednicama u osnovnim školama. Menadžment je taj koji o tome treba voditi brigu i naravno uvijek izvještavaju vijeće roditelja i onda mi uvijek imamo mogućnost da kažemo što mislimo o tome ili da pomognemo iz svog aspekta koliko možemo. Ja iz škole iz koje dolazim, u slučajevima koji se dešavali nemirnog djeteta ili djeteta sa slabim vladanjem ili djeteta kojeg stalno etiketiraju, moram vam reći da smo imali zaista tu sreću da menadžment naše škole taj problem doživljava drugačije i da nekako, ne znam kako vam rekla, ali djecu naša direktorica doživljava kao svoju i kompletno nastavno osoblje i kadar i uvijek su nam na vijeću roditelja davali informacije o pozitivnim stvarima i nikada nisu dozvolili da to dijete u stvari bude prebačeno samo u neku drugu školu ili dato nekome drugome na brigu, nego su nalazili način da sa ovim višim instancama komuniciraju sa roditeljima, sa djetetom i nađu najbolje rješenje da to dijete sutra izađe na pravi put i ima završenu osnovnu školu. Znate, zakon je pisao tako da vi možete dijete prepisati iz razreda u razred u neku drugu školu poslije, ne znam, 2 ili 3 incidenta. To nije rješenje. To dijete ode u drugu školu, iz te druge škole samo sačeka se, prebacuje ga u treću i tako. To nije rješenje. Koliko god da je to dijete nemirno i koliko god da ne uči, zato postoji neki unutarnji razlog i mislim da mi kao društvo trebamo postupati isto kao menadžment koji sam spomenula. Trebamo pomoći toj djeci da nađu pravi put. Da, slažem se u potpunosti s vama. Evo, ne tako davno roditelji su više bili pasivni, jeli, nego aktivni posmatrači školskog života, dok se ta uzajamna saradnja odvijala isključivo preko razrednika, jel tako, razreda koje je dijete pohađalo. Na
je li u ovim novim osuvremenjivanjem obrazovnog procesa, jel tako, mijenjala se kako uloga nastavnika i učenika, tako i roditelja. Kakva je tu uloga roditelja danas u odgojno-obrazovnom procesu u školi? Uloga roditelja je onolika koliko roditelj hoće, a koliko mu zakon dozvoljava, čini mi se da nisu neke velike razlike u odnosu na prethodni period. Ali mislim da aktivizam roditelja se desio sa promocijom onih mogućnosti koje postoje. Znate, kod nas ljudi u principu nisu ni upoznati uvijek sa svim što mogu da imaju ili da koriste, što im zakon dozvoljava, uvijek očekuju da to neko drugi za njih uradi. Stvar se mijenja od onoga trenutka kada evo i samo vijeće roditelja i na kantonalnom nivou u stvari više radi i više se evo, mediji su uvijek prostor kojima se može za nas saznati. I mediji su prostor u kojima se može reći svim roditeljima da odu u svoje škole i aktivno se uključe u rad vijeća roditelja, jer samo zajedno možemo nešto učiniti. Vijeće roditelja radilo u prethodnom mandatu, ja sam imala tu mogućnost da budem i u prethodnom sazivu involvirana u rad upravnog odbora kantonalnog vijeća. Tada je predsjednica bila uvažena doktorica Amela Peneva. Ona je zaista okupila dobar tim ljudi i ostavila nam je, pošto njen mandat istekao, ona je sad stručni saradnik i uvijek je naš savjetnik u određenim pitanjima, ali je zaista ostavila jedan dobar tim ljudi koji želi i hoće dalje da radi i da kaže ostalim roditeljima da mogu, ako hoće, da zajedno, zajedničkim djelovanjem dovedimo stvari na pozitivno. Naravno, koliko zakon dozvoljava i koliko nas više instance pitaju. U školama možemo onoliko koliko se udružimo i smatramo da nešto trebamo promijeniti ili izmijeniti ili pomoći, toliko ćemo i djelovati. Naravno, uvijek se vodići onim zakonskim okvirima, jer znate, roditelji koliko ne poznaju zakon, šta su njihove mogućnosti, toliko nekad i imamo neke zahtjeve koje stvari nisu realni i onda gubimo snagu na tražim da nam se nerealno ostvari, a ono što možemo i na što možemo djelovati ostane nam po strani. Vijeće roditelja zaista ima određene pravilnike, ima redovan upravni odbor, redovno informišemo putem koordinacija na općinama, jer mi na svakoj općini imamo koordinaciju osnovnih i srednjih škola koje se također redovno održavaju i tu dođu predsjednici svih škola i tu vidimo šta se u stvari dešava, šta možemo zajedničkim snagama, šta su naše mogućnosti, gdje možemo djelovati prema ministarstvu i zaista kada vijeće roditelja kantonalno djeluje, to je jedinstveni stav svih roditelja kantona, to mi težimo i nadam se da ćemo i u buduće tako i djelovati. Da. Evo, niz američkih istraživanja potvrdio je da sudjelovanje roditelja u aktivnostima škole pozitivno utiče na učenike i njihovo školsko postignuće, a motivirajuće djeluje i na učitelje i na roditelje. Unatoč toj činjenici, ista istraživanja pokazuju da 75% roditelja ne koristi te mogućnosti. Imate li neke podatke kakva je situacija po tom pitanju u kantonu Sarajevo? Pa da vam kažem, mi neke statističke podatke kao i u svemu rijetko da imamo i da im možemo Takva vrsta podatka bi bila zaista zanimljiva na području kantona Sarajeva, ali evo mi čekamo evaluacije i obrazloženja za neke mnogo veće stvari, tipa kako su eksterne mature u osnovnim školama dobre ili ne, šta je bilo sa ovom pilot projektom srednje i tako. Mi nemamo ni te informacije i tu statistiku, a kamoli da znamo koliko ljudi zaista se uključuje adekvatno. Ono je sve koliko mi znamo po školama interno. I to ne možemo koristiti, osobito ja u funkciji sad podpredsjednice recimo Skupštine i kantonalnog vijeća ne mogu koristiti te podatke kao neke relevantne, ali vam mogu reći da u svakoj školi imate mogućnost da se roditelji uključe, svi je koriste ovako ili onako, neko malo aktivnije, neko manje, ali evo mislim da 100% očekivati da se svi uključe ne možemo, ali mislim da realno koliko znam da imamo škola u osnovnih i srednjih kantonu Sarajevo, po evo ovim radovima koordinacija i upravnog odbora, mogu vam reći da i mi imamo nekih 70% aktivnog učešća. Aktivnog rada, to već nije tako, mislim da najviše posla obave i po školama, a i u kantonalnom vijeću, obave predsjednik, podpredsjednik, možda 3 do 4 člana aktivnih koordinacija, u kantonu Sarajevo, recimo koordinacija novog grada je jedna koja se uvijek može istaći, a mislim da 100% aktivno učešće i fantastično učešće po našim podacima je na koordinaciji na Iliči. Dole su škole zaista,
toliko su roditelji i menadžmenti i sama lokalna zajednica, načelnik, ojačali sebe zajedničkim radom, da zaista rezultati su impozantni. Da. Evo, govorili smo o nekim novinama, jeli, u kantonu Sarajevo. Jedna od njih je intoniranje himne i više gradiva o ratu u Bosni i Hercegovini. I to su samo neke od izmjena koje kanton Sarajevo od ove školske godine uveo u nastavne planove i programe. Vaše mišljenje ispred vijeća roditelja o tome? Naime, to su novine koje su uvedene. Prije nego što vijeće roditelja je bilo šta o tome moglo reći, ali nismo imali neki sastanak. Tek je školska godina počela, tek se treba informirati vijeća da vidimo da li ćemo imati izmjene unutar koordinacija samim tim da sazove se upravni odbor. Ono što je zasigurno i bit će stav sigurno većine roditelja da je svako uveličanje naše države Bosne i Hercegovine i poštivanje i učenje djece i poštovanje te države pa i kroz himnu zaista pozitivna stvar. Svaka pozitivna i dobra reforma je ono što vijeće roditelja i pozdravlja. Što se tiče dodavanja nastavnih jedinica unutar predmeta, kao predstavnica kantonalnog vijeća ne bih iznosila nikakav stav zato što ga još nismo zauzeli, ali ono što zasigurno znam da jeste stav jeste da se time treba pozabaviti struka. Ovaj kanton ima struku, ima je i ova država i vijeće ministara bi trebalo na državnom nivou da se opredijeli o nekim stvarima što prije za dobrobit naše djece i omladine, ne samo u kantonu Sarajevo, nego i cjelokupnoj Bosni i Hercegovini. Da. Evo, vršnjačko nasilje bilo je tema prethodne školske godine, svih medija, puno se govorilo o tome. Šta u slučaju vršnjačkog nasilja radi vijeće roditelja? Vijeće roditelja se zaista aktivno uključilo u tom prethodnom periodu. Mi smo imali niz sastanaka, niz druženja po školama. Koordinacije smo održavali redovito i dobivali informacije koliko iz medija, toliko iz drugih instanci, institucija o tome koliki je postotak toga, odnosno nije po školama i koliko trebamo biti vrlo hladni i realni glave kada govorimo o tim dešavanjima, da li postoji ili ne. Kako uopće definisati to nasilje i šta jeste to do kraja nije ni utvrđeno bez obzira na niz aktivnosti koje su u proteklom periodu rađene. Ono što je vijeće roditelja uradilo jeste da smo imali na svakoj koordinaciji, znači općinskoj, imali smo predavanja gdje su učestvovali ličnosti koje su nam mogle pomoći iz viših instanci, iz općina, zatim iz MUP-a, zatim iz Ministarstva za socijalna pitanja i tako. Znači imali smo zaista, to se može vidjeti na strancima našim, zaista se radilo na tome da se svi upoznaju sa onim šta je moguće da se uradi i kako da prepoznamo to nasilje. U Starom gradu kada se to održavalo, zaista došlo je do, mi smo imali kao gosta i gospodina Gorana Čerkeza iz Federalnog ministarstva zdravstva i imali smo gospodu iz policijske jedinice Starog grada. Tada je došlo do zajedničke saradnje gdje se plakat na kojem je vrlo plastično i jasno pokazano šta je to nasilje i šta treba da prepoznamo i vidimo, koji je pokazala policijska uprava, koji se štampa u jako malom broju primjeraka, odnosno toliko je novaca bilo tada izdvojeno, došlo je do zajedničke suradnje da se štampa veći broj tih plakata i da sve škole imaju takav plakat i da djeca između sebe mogu to prepoznati, a naravno i roditelj koji se zato budu kao i nastavnici i menadžmenti. Vijeće roditelja uvijek traži informacije od menadžmenta koliko se toga dešava, u kojim postupcima. Trudimo se da saznamo u slučajevima ako bi se to desilo, da se adekvatno reagira u zahtjevima prema većim instancama. Za sada zaista takvih mi kao vijeće roditelja potreba nismo imali, ali evo kažem vam da je zaista, da smo se i sami upoznali sa tačno onim što jeste nasilje i na koji način ga možemo prepoznati. I na koji način reagovati. I na koji način reagirati adekvatno. Jedna od novina u obrazovnom sistemu jeste i prijedlog, jeli, da se na ekskurzije ne ide van naše države, nego da djeca upoznaju prirodne i kulturno-historijske znamenitosti Bosne i Hercegovine. Kakav je bio stav vijeća roditelja po tom pitanju?
I to su stvari koje se dešavaju prebrzo. Zaista sadašnje ministarstvo u ovom sazivu, doduše i ministar, zaista je uzeo mnogo posla da uradi i o mnogo toga smo informisani. Međutim, jedan dio tih stvari, mogu vam reći tako, prođe prije nego što roditelji na to kažu svoj stav. Sad vam kažem da ono što bi bio moj lični stav možda i nije stav svih roditelja. Sva. Ja kada iznosim svoj stav, ja iznosim kao roditeljka svoje djece, ali kada iznosim stav vijeća roditelja, to je većina. I čak u nekim slučajima, ako se ne slažem sa tim, ja to prihvatam. Jer uvijek idem za većinom, ako smo se tako dogovarali, tako će i biti. Kada smo pričali o ovom pravilniku, mi smo poslije dali svoje mišljenje o istom. Jedan dio roditelja se slagao sa istim, jedan dio nije. Međutim, onog smo stava da sve dok roditelji plaćaju za svoju djecu, ipak trebamo znati šta se plaća i da se uvjeti unutar kantona u svim mjestima koja se nude trebaju poboljšati na više načina koliko onim čime nude kao aktivnostima tih dana kada naša djeca provodi tamo, toliko i smještajnim jedinicama i kapacitetima koji su uredni i adekvatni da naša djeca, pogotovo nižih razreda, tamo borave, ali i cijene. Podaci su pokazali da jedan broj onih koji su nam bliži daju mnogo veću cijenu, visočiju u odnosu na one koji su u drugim nama kantonima ili drugim zemljama. I to je ono što roditelje najviše je i uzrujalo u ovom slučaju. Ali evo mislim da u budućnosti će se to sve nekako iskristalisati, da djeca ipak trebaju, mišljenja zaista jesmo da djeca trebaju upoznati svoju zemlju, ali da im se zato trebaju dati lakše mogućnosti da bi to uradili i da bi djeca zavoljela način na koji se održavaju takve vrste njihovih putovanja. Da. Evo, u toku školske godine organizuje se mnogo općinskih, kantonalnih, regionalnih takmičenja i tu je jako bitna uloga vijeća roditelja. Vijeće roditelja se uključuje po školama onoliko koliko škola ima takve vrste aktivnosti. Mi smo baš u sada ovom sazivu kantonalnog vijeća roditelja u stvari došli do nekih zaključaka i u narednom periodu će se o tome više znati kada budemo formulisali svoj rad u tom smjeru. Naime, uvijek se govori nekako nekim, šta su loše stvari, šta se dešava loše, dajte da se pomogne, kome treba, od socijalnih kategorija do ima li knjiga, nema li knjiga, šta je u zakonu, jesmo li mi to htjeli, nismo li, šta neko misli, uglavnom nekako taj negativizam. Mi zaista imamo određeni broj učenika na našem kantonu koji su nadareni, znači u znanju, to je zaista vrlo bitan podatak. Znači u znanju. Sport je jedna druga dimenzija, ali evo sad govorimo o znanju. I jako malo te djece je istaknuto ili stipendirano ili im je omogućeno da idu na takmičenja van naše zemlje, da im se plati put, da nisu nešto posebno ni motivisani. Rijetko da znamo imena, osim interno po školama, što znamo imenima svoje djece koja su toliko briljantna. Nemamo neki statistiku, pokazatelje, podatke, toga najmanje imamo. Ali evo, sa našim uvezivanjem kroz općine dobivamo podatke da postoje takva djeca i vijeće kantonalne roditelja u narednom periodu zaista planira da pokrene niz aktivnosti da bi se okrenuli toj djeci, da bi njih našli način da njih motiviramo za dalji rad i bolje rezultate u tom smislu. Da, pa čini mi se da čak i mi kroz naš rad smo upravo mogli vidjeti da se nekako sportska takmičenja više ističu od tih takmičenja u znanju i uvijek su više propraćene. Uvijek su više propraćene. Ja imam informaciju da profesor koji je često radio sa tom djecom, matematičarima i fizičarima, da je on rekao da od njih 5-6 koji su zaista bili vrsni, svi su otišli van, znači niko nije ostao ovdje, znači svi su, ne znam, u Njemačkoj, u nekim takvim zemljama, niko nije unutar Bosne i Hercegovine ostao da tu, činim se, neko je bio iz Banja Luke, neko je bio iz Tuzle, neko iz Sarajeva, tih nekih 5-6 njih. Niko nije tu. Meni je tu, recimo, tu u internim dogovorima, kad smo pripremali našu narednu sjednicu, kolega koji je imao te podatke i zna, profesor nam je to rekao i vjerujte da sam ja sa tog sastanka otišla sa jednom grčinom, da stvarno ne znam ni imena te djeci. A sportista znam i nisu ni oni u bajnim
uvjetima da se zna zaista ima i tu propusta, ali evo znanje, ono gdje djecu prvenstveno šaljemo u školu, oni steknu to znanje i onda ga još produbljuju i čak budu predstavnici dobro naše zemlje, mi to nekako ostavimo po strani. I mislim da o njima treba u budućnosti više povesti računa. Svakako. Evo, gospođo Parla, na koji način roditelji mogu na neki način iskomunicirati problem ili nešto čemu nisu zadovoljni u odgojno-obrazovnom procesu u školi? Pored toga što moraju propratiti proceduru koja se tiče menadžmenta, nastavnog kadra, razrednika, o čemu su svi uredno obaviješteni, jer postoje pravila svake škole koja su u skladu sa zakonskom regulativom kantona, oni se svakako mogu obratiti svom predstavniku vijeća roditelja, koji će to iznijeti na vijeće roditelja, i onda će vijeće roditelja u skladu sa mogućnostima, zakonskom regulativom i odnosima sa menadžmentom i školom donijeti odluke na koji način mogu tim problemima pristupiti da oni budu rješivi za dobrobit djece, roditelja, nastavnika, menadžmenta, sveukupno. Znači, sve onaj problem koji se riješi na zadovoljstvo svih onih koji učestvuju i participiraju u obrazovanju naše djece, samo tad možemo smatrati problem riješenim. Naravno, ako postoje propusti, a i to se dešava, da negdje spona između predstavnika vijeća roditelja iz razreda do krovnog vijeća koji se sastaje jednom ili dva put mjesečno u potrebi, nije baš adekvatna i da ne dođe pravična informacija, pismenim putem svakom menadžmentu škole kada se obratite i stavite na vijeće roditelja, oni bi to trebali dostaviti vijeću roditelja na sjednicu, a isto tako je otvoreno da putem Facebook stranice i maila kantonalnog vijeća roditelja obavijestite da ste imali problem i da ste obavijestili u toj školi vijeće roditelja ili menadžment, pa da niste dobili odgovor u istom. Znači, uvijek postoji put, jer oni koji su odlučili aktivno se uključiti u rad vijeća roditelja uvijek su otvoreni. I prethodna predsjednica vijeća roditelja i sadašnja predsjednica vijeća roditelja je zaista uvijek dostupna da sa aspekta onoga što vijeće roditelja može pomogne se u svrhu, znači, dobrobiti naše djece i rješenja svih problema koja njih tište. Evo, koji je tu najveći izazov sa kojim ste vi suočili na poziciji predstavnika vijeća roditelja u osnovnoj školi Mula Mustafa Bašeski? Pa da vam kažem, izazov sad, mislim, bilo je tu svega. Bilo je i želja i potreba i nadanja koje smo uglavnom nekako, što bi naš narod rekao, svodili u suru, upoznavajući se sa stvarnim stvarima i realnim mogućnostima u okviru sa zakonom i pravilima škole. Ono što je zaista bila moja sreća, što sam došla u menadžment koji je zaista bio voljen da surađuje sa roditeljima i da tada kao predsjednica, sada kao potpredsjednica u Mula Mustafe Bašeski uvijek imam mogućnost da razgovaram o onome što tišti većinu roditelja. Mislim da najveći izazov je upravo bio taj prijevoz o kojem smo govorili na početku. Naime, mi smo se obraćali par puta, par više godina, u više navrata različitim instancama, prateći proceduru da nam se omogući taj prijevoz. I evo, mislim da sad čekamo još, što se tiče kantonalnog ministarstva, tu je negdje i završena priča, ali mislim da čekamo još tu neku papirologiju koja se tiče lokalnog nivoa vlasti da se završi, da bi mogli reći da taj moj najveći izazov tada je u stvari negdje sveden i do kraja. I da zaista određeni broj djece će se radošću ići u svoju matičnu školu i svoje područne škole i da ćemo jedan broj roditelja dovesti u situaciju da više ne bude zavrnut. Ja vam zaista moram reći da je ogroman broj roditelja iz Logavine toliko zdušno prihvatio rješenje tog mog izazova u pozitivan, da smo zaista na svakoj sjednici već zadnje 4 godine govorili o tome i tražili mogućnosti zakonske da to riješimo na najbolji način. I da smo imali, ponovno ponavljam, menadžment koji je zaista zato imao sluha i u svakom trenutku nam je bio dostupan da možemo govoriti o tome i rješavati zajedničkim snagama. Da, to je zaista veliki problem
prevoz od škole do kuće, od kuće do škole, zbog pasa, zbog raznoraznih ili drugih problema koje djeca mogu naići u toku. Znate, ljudi koji ne poznaju teren će možda i reći od svaka škola to može imati. To baš i nije tako. Ja znam da postoje škole koje negdje u ravni imaju drugačije koncipirano. Isto im je škola možda, kada gledamo vazdušnom linijom, i dalja nego što je nama. Međutim, oni koji bi došli da prošetaju na Sedenik pa da vide kako naš gradski prijevoz ide na dvije strane i onda tako djecu odvode prema drugim školama poslije menadžmenta u koji su išli. Ja vam moram reći da je ovo sada prva generacija na Sedreniku djece koja je od prvog do petog razreda išla u ovaj menadžment. Prethodni razred su bili dolazak iz drugih škola dok se nije otvorila škola na Sedreniku, pa su se oni vratili u te menadžmente u šestom razredu i tamo ih je neko znao, imali su neke drugarice i drugare. A sada oni su od prvog razreda do petog bili zajedno. Samo znaju jedne za druge. I samo znaju za taj menadžment, taj nastavni kadar i te učiteljice. I sada kada vi njih bi poslali da se raspačaju po Sarajevu u nekim drugim školama, to i psihološki nije okej ni za tu djecu, jer oni su već u jednom, mislim, u godinama kada teško će im pasti razdvajanje od njihovih prijatelja. A nadalje, to je vrijeme u kojem upoznavanje i dokazivanje u nekom novom menadžmentu, nekim novim nastavnicima, oduzima suviše snage i vjerujem da bi moglo doći do snižavanja i ocjena i nekih bolnih iskustava iz roditelja za djecu. Evo, ja se nadam da mi u periodu narednom ćemo moći dati saopštenje za javnost, da smo završili taj posao savršeno i da naš menadžment je zaista obavio dobar posao i da naša škola i naša djeca imaju svoj prijevoz. Da. Volonterski rad roditelja je također značajna karika. Čini mi se da nekako roditelji su itekako spremni volontirati bez obzira na obaveze koje svi roditelji svakako imaju. To sam govorila kroz cijelo vrijeme ove emisije. Zaista, koliko se potrudimo, toliko i dajemo, koliko sami odlučimo, toliko se i nudimo na rad vijeću i toliko sami djelujemo. Ja znam kakav je život i sama sam i majka i rad i škola i dvoje djece i obaveza milion, ali uvijek se može naći vrijeme u kojem ćemo se posvetiti za društveno dobro. Ja mislim da rad u vijeću roditelja nije samo rad za svoje dijete, ni pod razno, to ni slučajno, ali rad za svu djecu jedne škole i na jednom većem nivou društveno djelovanje, mislim da nas može odvesti samo pozitivizmu. Za sada ove roditelji koje jesam upoznala kroz rad vijeća, to jesu roditelji koji hoće da radi. Uvijek se tu u razredima promijeni jedan, dva kada vidi roditelj da ne može radi svog posla ili obaveza dati adekvatan doprinos, izmijeni se tu ljudi, ali mislim da uvijek postoje oni koji su nekakvo vodilja i rad prethodnih bude vodilja onima koji dođu u vijeće. I može se, onaj ko hoće može pozitivno djelovati, a mislim i da treba. Ja zaista pozivam roditelje da se uključe sada u novoj školskoj godini u rad svojih vijeća u opštinama, u školama i da dođu na opštinske koordinacije kada budu pozivani i da kažu sve što misle da bi trebalo biti drugačije i bolje. Kantonalno vijeće će na svom prvom upravnom odboru podržanim koordinacijama i uraditi evaluaciju šta smo uradili, šta ćemo dalje raditi, u kom smjeru će ići i sigurno će dobiti odgovor i feedback da znamo šta dalje. Da. Kakva je suradnja sa širom društvenom zajednicom, jer je i to jedan od segmenata rada vijeća roditelja? Upravo sam i to spominjala na način koliko se angažiramo. Ja vam mogu reći da recimo koordinacije kako djeluju, to je ono što sam rekla, recimo i Liđa. Oni imaju fantastičnu saradnju sa lokalnim zajednicom, sa općinom, sa službama u općini, sa socijalnom službom, to je zaista pozitivno i oni dole zaista uvijek donose pozitivne priče. I upravo iz tog razloga što su uradili tako u jednu vezu, jer je to zaista uska spona. Škole su na lokalnom nivou i svaka podrška lokalne zajednice je dobra. I mislim, tome teže i ostala vijeća, tome teže i se i u Starom gradu. Evo, mi u Starom gradu isto smo
sa MUP-om, zatim škole sa stanicama koje su im blizu, svaka škola ima, odnosno svaka policijska stanica ima zaduženog policajca za određenu školu. Recimo, naša škola je, Mula Mustafa Bošćanski, fantastičnu saradnju imamo sa policajcem u lokalnoj zajednici koji je zadužen za našu školu. Čak je dolazio na par sjednica vijeća roditelja i bez ikakvih problema čovjeku nije problem da to poslije svog posla u policijskoj stanici, znači da on svoje vrijeme da ponovno vijeću roditelja, onda ne vidim razlog zašto ne bi roditelj došao poslije svog posla na sjednicu da zajednički djelujemo. Mi imamo suradnju onoliko koliko se pružimo i koliko tražimo tu suradnju, negdje su manje, negdje jače, negdje, mislim, jel, sve ovisi, ali nije da je nema. I smatram da može biti bolja, ali da uvijek imamo dvije strane. I oni koji su taj dio viših instanci u lokalnoj zajednici i mi s druge strane roditelji koji zahtjevamo i želimo da sve bude bolje. Da. Evo, gospođa Parla, za sami kraj našeg razgovora, poruka svim roditeljima, evo povodom nove školske godine i neki savjet ili slično. Pa, ja sam u poziciji gdje mogu da čestitam početak školske godine, da im poželim da sve novine koje ih budu čekale budu pozitivnog utjecaja i pozitivnih rezultata po našu djecu, da ih pozovem da ponovno da se uključe u rad vijeća roditelja, da budu slobodni da, iako nisu ušli u rad vijeća roditelja, obrate se bilo kome za koga znaju da je u vijeću roditelja i potraženo se na Facebooku i ovaj put e-mail adresa. Želim im da dobijemo obrazovanu djecu, naučenu, i želim im da imaju što manje stresa koji će prenositi na svoju djecu i da uspješno izađemo iz ove školske godine u kojoj smo sada ušli. Gospođo Parla, hvala vam mnogo na vašem učešću u emisiji Naš razgovor televizije HIMA i svakako što ste odvojili vaše vrijeme za učešće. Hvala vama na pozivu i sretno. Hvala. Poštovani gledalci, pratili ste naše razgovore televizije HIMA. Naša gošća bila je potpredsjednica Skupštine vijeća roditelja kantona Sarajevo, Dijana Parla iz osnovne škole Mula Mustafa Bošćanski.